Sedam udruga okupljenih u inicijativu za Jakuševec podnijele su prijavu Državnom inspektoratu zbog, kako tvrde, protuzakonite prakse čistoće pri gospodarenju i odlaganju biootpada na zagrebačkom deponiju Jakuševec-Prudinec. Mi smo 4. srpnja podnijeli prijavu Državnom inspektoratu, sedam udruga znači okupljenih u inicijativu. Došao je odgovor tog inspektorata, odnosno inspekcije zaštite okoliša, da je sve po propisu. Mislim da nije tragično, bilo bi smiješno. Tvrde kako se iz rješenja kojeg su dobile ne da nigdje naslutiti kako je inspekcija zaštite okoliša izišla na teren. Neka dođu ovdje, a ne da iz svojih kancelarija provode postupke, jer to je isto protuzakonito, znači jer inspekcija zaštite okoliša po bilo koje prijavi mora izaći na lice mjesta i mora donijeti zapisnik. Oni se igraju, nismo mi baš tako nepismeni kako oni misle, i inspekcija se u ovom slučaju poigrala s našim zdravljem. Iz udruge najavljuju da će ponoviti prijave, jer kako naglašavaju, život ljudi na Jakuševcu je sveden na vegetiranje. Smrad koji se širi sa odlagališta, pogotovo popodne kada se počne dovoziti biootpad, pa zatim buka od 15 do 5 ujutro kada bager i kamioni počnu pištati kad voze unazad u 15 do 5, nama već 3 mjeseca ne trebaju budilice, mi više ne možemo spavat, a najnovije što smo načuli iz ministarstva, da čistoća, odnosno holnik, razmatraju postavljanje reflektora na odlagalištu kako bi mogli voziti cijelu noć. Tu je znači i svjetlosno onečišćenje u pitanju. U prijavi su se požalili i na prašinu koja se stvara od kada je drobilica u punom pogonu, a uz odgovor nisu dobili i zapisnik kojim bi se potvrdilo da je netko na osnovu uvida na terenu donio rješenje, već tvrde kako je rješenje došlo na slijepo. Ona je proizvodila prašinu koja nije smjela proizvoditi, dakle u dozvoli piše ukoliko se to događa, oni moraju stati, polijevati se vodom ili nečim drugim tehničkim sredstvima, to umanjiti, jer ta prašina kamo ide? Ide u moja pluća, vaša, ako ste tu negdje bliže. Dakle, ovo je prijava inspektoratu koji je odgovorio vrlo, ajmo reći, light na to. Odgovorio je pravilno da oni imaju pravo raditi to i da se ništa nije dogodilo. Ja u to ne vjerujem, jer smatram da je inspektorica Mirela Košutić to tako isfingirala na način da ja mislim nije izašla na teren. Makar tu piše da je, sad sam je ponovio zahtjev da mi dostavi, znači inspekcijski nalaz, da vidimo da li to ona napravila ili napravila. Problem je ističu što Zagreb ima dnevne kapacitete za prihvat 30 tona biootpada, ali se na području Zagreba dnevno sakupi između 80 i 120 tona. Dnevno između 50 i 90 tona biootpada završava na brdu deponije Jakuševac. Politika čistoće u zadnje vrijeme da se ljudima na kućne adrese čak više niti ne šalju smeđe vrećice za biootpad, nego ih se poziva da sami dođu podići te vrećice u podružnicu čistoće. I samo to vam je pokazatelj da čistoći je to službena politika, da njima odgovara da ljudi ne odvajaju, nego da taj biootpad bacaju sa miješanim komunalnim otpadom i kao takav da ga oni jednostavnije mogu deponirati na brdu Jakuševca. Zaključuju kako će situacija eskalirati s 1. listopadom i novim modelom naplate odvoza otpada, jer kažu ni ovaj sustav ne funkcionira, sve će i dalje stizati na Jakuševec.